Hospital Days 2013. druga po redu poslovno-tehnološka konferencija namijenjena informatici u zdravstvenom sektoru održana je od 21. do 23. listopada u prekrasnom ambijentu Grand Hotela 4 Opatijska cvijeta u Opatiji. Otvorenje konferencije proteklo je u ugodnoj atmosferi sale Oleander uz nastup mlade labinske pijanistice Nicole Vidak i službeno vino konferencije Veralda Rosé Brut, prvi pijanušac od Terana koji je svojom losos ružičastom bojom i neumornim mjehurićima plijenio pažnju prisutnih. Čast nam je na ovoj konferenciji predstaviti ovu evoluciju Terana koja zauzima sve više maha. Znači, konačno smo od istarske supe skinuli kruh i stavili mjehuricu unutra i dobili smo jedno vino koje ide uz sve sastanke, uz sve najljepše trenutke koje možemo zaživjeti. Prvog dana konferencije željno očekivani gost bio je ministar zdravlja Rajko Ostojić, koji je ocijenio važnost konferencije Hospital Days. Mislim da je to jako dobro, dakle toga smo i pokrovitelji od ove godine. Dakle, način je da razmjenjujemo iskustva pojedine bolnice, kliničke i naravno županijske, da se utvrde uska grla i mislim da je značajan pomak u odnosu na prošlu generaciju, prošlu konferenciju. Ministar je u tematskom bloku Što donosi budućnost i istaknuo ključne točke strategije razvoja zdravstva koje provodi njegovo ministarstvo. Naravno ulaganje ljudske resurse, dakle nakon toga master plan bolnica i naravno informatizacija kao jedna poveznica, kao jedno ljepilo između komunikacije, dakle nas zdravstvenih djelatnika i naših naravno pacijenata. Oko 350 sudionika slušalo je predavanja i raspravljalo na okruglim stolovima o gorućim problemima hrvatskog zdravstva, kao što su upravljanje bolnicama, smanjenje troškova zdravstvenog sustava, e-zdravlje, budućnost zdravstva, kvaliteta zdravstvene skrbi, poboljšanje zadovoljstva pacijenata, njega pacijenata i potrošnja lijekova. Jedan od najvećih problema ili, kao što su sudionici konferencije znali istaknuti, izazova je svakako sanacija bolnica. Ministarstvo zdravlja kao središnje tijelo ili zdravstvena administracija središnja poduzima mjere u cilju saniranja postojećeg sustava. Naravno da je lako sustav sanirati onda kad imate novčana sredstva za saniranje sustava, ali to radimo na drugačiji način nego sada. Ne idemo sistemom pokriti gubitke, već idemo na 3 razine. Najprije radimo tu financijsku konsolidaciju, zatim ćemo ići na reorganizaciju i restrukturiranje, a onda ćemo poduzeti određene strateške mjere kojima ćemo sustav učiniti stabilniji. Osnovna stvar je ne generirati nove troškove. Međutim, sustav financiranja koji je daleko ispod ugovorenih potreba iz ranijih razdoblja, a on je vezan uz kadrove i uz materijalne troškove, ne može dati efekte odmah u prvoj godini primjene. Organizator konferencije, tvrtka IN2, zastupa primjenu informacijskih tehnologija u zdravstvenim sustavima kao preduvjet za optimalnu organizaciju poslovanja. Nedvojbeno je utvrđeno da se sa informacijskom tehnologijom može jako puno uštediti u svim organizacijskim sustavima, a posebno ovako kompleksnim kao što je zdravstvo. I to je jedan od razloga zbog čega smo napravili ovakvu konferenciju, jer zapravo želimo pokazati da bi pametnom upotrebom informatike mogli i postojeća sredstva koje su evidentno nedovoljna da bi s njima mogli postići značajno veću efikasnost u zdravstvu. I to je jedan od razloga gdje se može postići uštede, to su stvari koje možete vrlo lako već sami spoznati, a to je recimo na dijagnostici, jer bi dobra informatizacija podrazumijeva da postoji neki elektronski zdravstveni karton za svakog pacijenta. To su troškovi papira, to su recimo banalno je ušteda na ishrani, ušteda na potrošnji lijekova, jer moramo biti svjesni da je preko 50% potrošnje u zdravstvu su lijekovi. Hospital Days od samih početaka poprima međunarodni karakter, pa su tako već drugu godinu za redom prisutni gosti iz regije, koji iskustva i saznanja stečena na ovoj konferenciji primjenjuju u svojoj sredini. Tematski je bila jako dobra. To govorim iz razloga zato što su slični problemi i kod nas u Crnoj Gori, a i koliko imam informaciju u ostalim zemljama bivše Jugoslavije, odnosno okruženja. Tako da ono što je ključno, što sam ja mogao zaključiti iz slušanja predavača ova 2 dana od ministra gospodina Ostojića pa svih drugih preko direktora Fonda za zdravstveno osiguranje i svih drugih jeste da je Hrvatska trenutno definitivno u jednoj krizi kada je zdravstvo u pitanju.
IN2 s aplikativnim rješenjima za podršku rada bolnica pokriva preko 55% tržišta zdravstva u Hrvatskoj. Konstantnim usavršavanjem softverskih aplikacija štede vrijeme i novac zdravstvenih ustanova, ali i pacijenata, te time unaprijeđuju kvalitetu života šire društvene zajednice. Organizacija ovakvih konferencija koje omogućuju susret i razmjenu mišljenja i saznanja različitih stručnjaka još jedan su u nizu koraka koji su nužan preduvjet stvaranja pozitivne atmosfere za promjene u poslovanju zdravstva, ali i zdravstvu općenito. Evo, mi smo relativno friški u ovakvim eventima, ovo je drugi put da tako nešto organiziramo, svaki put nešto novo uvedemo, svaki put mislimo da možemo sljedeće godine nešto bolje i ja vjerujem da će i biti. Ušli smo u ovo sa tom jedinom primarnom idejom da ukazujemo na probleme u stanju informatizacije hrvatskih bolnica i mislim da smo senzibilizirali cijeli ovaj skup decision makera o toj problematici i ja očekujem da će se stvari mijenjati. Direktor konferencije Danijel Budaković smatra kako je jedan od pokazatelja uspješnosti konferencije i porast od 60% u broju kotizacija, zbog čega je konferencija održana na ovako atraktivnoj lokaciji. Iznimno sam zadovoljan ovom konferencijom, naravno postoje prostori za poboljšanje, ali činjenica da smo u drugoj godini konferenciji dobili potporu Ministarstva zdravlja i Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje govore da smo već prošle godine bili na pravom putu, prepoznali jedan segment tržišta u kojem djelujemo već oko 20 godina u bolničkim informacijskim sustavima i napravili konferenciju specijaliziranu za bolnice. U narednoj godini očekuje nas novo izdanje ove važne konferencije, za koju ne sumnjamo da će biti još bolja.